Pozdrav, dragi ljudi! Ja sam Petra. Ako ste prvi put ovdje, apokaliptičnu priču iz naslova ovog videa možete pogledati ako kliknete na karticu ili na link u opisu. Ja ću vas ovdje provesti kroz okolnosti te tijek rada koji me doveo do toga da umjesto veselog zimskog mita u vrijeme Božića pričamo o nordijskom kraju svijeta. Dakle, oni koji su tu s nama duže vrijeme znaju da Maja i ja volimo svaki listopad napraviti seriju videa koje svrstavamo pod listu Mjesec horora. Priče strave bilo uzmene predaje, klasici ili pop pričice, sve nas to zanima i svake godine pripremamo barem dva videa na neku temu. O temi vodimo jako puno brige i obično ju odredimo godinu dana unaprijed. U slučaju prošle godine još je više rada bilo posvećeno videima jer smo o vampirima mislile detaljnije pričati od samog početka ovog kanala. I tako, skoro svi necrtački segmenti su bili napravljeni, Maja i ja smo se psihički pripremale za rad na dva detaljnija i za nas duža videa, kada smo se obje razboljele. Na jednom smo izgubile dva tjedna rada, a onda smo još nekoliko dana slabije radile dok smo se opet vratile u ritam. Kao rezultat, cijeli nam se raspored poremetio, videi su kasnili, a nas dvije smo bile krepane od posla. Sada, za druge videe ne ulažemo toliko detaljnog planiranja, no svejedno unaprijed imamo, barem u grubo, smjernice o čemu ćemo pričati. A kao što sam rekla na početku mita o Ragnaroku, ja sam odlučila prošle godine pričati o nekom zimskom mitu. Pa ne nekom, već sam odlučila da ću naći nešto zgodno u nordijskoj mitologiji. Nažalost, potraga je izrodila samo jedan skandinavski zimski mit o Fimbul vetru koji je direktno vezan s Ragnarokom, odnosno nordijskom kraju svijeta. No, nakon skoro dvomjesečnog rada na Drakuli, jednostavno više nisam imala ni snage ni volje raditi na tako zahtjevnom videu te sam u zadnji trenutak promijenila svoj plan. Otišla sam Maji i rekla: "Gle, nemoj se srditi, ali jednostavno nemam snage pričati o Ragnaroku. Jedini drugi mit koji nekak mogu povezati sa zimom je mit o Balderu zbog Imele, a ne da mi se ni o njemu pričati. Jel ti okej ako samo nađem neke segmente iz nordijskih zimskih tradicija koje su možda slične kao kod kršćana i da o tome napravim neki kratki brzi video?" Maja je digla umoran pogled s tableta jer je još radila na balkanskim vampirima i rekla: "Sve pet, samo daj." I to je bilo to. Ili, točnije, to je trebalo biti to. I u početku je tako i bilo. Dapače, prvi preporučen članak je bio napisan na Fjord Tursu, gdje su u detalje bile listane nordijske tradicije uoči zimskog solsticija. Kako su nosili borove u kuću, kitili ju s ornamentima, kako su vješali crnogorične vijence na vrata, pekli kolače i meso, kako su se muškarci zamaskiravali u starca, koji je zapravo trebao biti zamaskirani Odin koji posjećuje kuće Nordice i donosi im darove itd. Jackpot! No, još ne sasvim dovoljno. Iz toga sam krenula u daljnje istraživanje i tako nabasala na novi članak, gdje je bilo malo manje podataka, no više detalja o nekim segmentima kojima je bilo pisano na Fjord Tursu. Nakon toga sam nabasala na članak sa Sky Historia, koji je također potvrdio sve ranije navedene stavke i čak dodao još jednu novu, božićne vilenjake. Ono što me najviše oduševilo u cijeloj toj potrazi bila je činjenica da su me sve tradicije, odnosno promjena nordijskih tradicija u kršćanske, podsjetile na roman mojeg najdražeg spisatelja Terija Prečeta. I tako, što sam duže tražila i čitala članke, već sam počela smišljati što ću napisati u svojem scenariju. No onda sam nabasala na blog koji možete naći dolje u opisu. Uglavnom, u tom postu autor vrsno prolazi kroz svaku stavku koja je bila spomenuta na ranije navedenim stranicama i mnogobrojnim drugim portalima koje nisam ni spomenula, te pobija svaku tezu koja spaja nordijske i kršćanske tradicije. Kao sa svim stvarima folklornog tipa, riječ je o puno kompleksnijim promjenama i ovaj blog to detaljno prikazuje, kao i činjenicu da, bez pravog konteksta i malo muljaže, vrlo efikasno možeš napisati bombastičan članak koji nema puno veze s činjenicama. A ja sam, boljeći u laptop, tada shvatila da imam izbor. Napraviti prvobitan video za koji znam da je tehnički netočan. Napraviti prvobitan video, no objasniti zašto su te činjenice netočne. Ili, jednostavno, se vratiti na prvobitan plan i pričati o jedinom zimskom nordijskom mitu te kraju svijeta koji slijedi nakon njega. Usput i ubaciti mit o Balderu s obzirom na to da su sva tri događaja usko povezana. Na kraju krajeva, tješila sam se kad sam utipkavala u tražilicu Ragnarok, nije kao da mit završava skroz tužno, nekoliko bogova i dvoje ljudi na kraju prežive. U krvavoj borbi,
Svi stradaju. Fenrir poždere Odina i njegove odabrane ratnike, Surt i Frej se međusobno poubijaju, kao i Heimdall i Loki te Thor i Jormungand. Ono malo što ostane od svjetova, potonut će u crne, mračne vode i život će prestati postojati. Kraj. Ok, pa to bi bilo to od mene za danas. Ovo će biti zadnji bonus video u ovom ljetnom ciklusu, tako da sljedeći tjedan nema novog videa, prelazimo na 2 puta mjesečni upload raspored. Ako vam se video svidio, ostavite nam like, možda komentar i pretplatite se. Ja sam Petra od Dinamičnog Dua i jedino što još imam za reći jest hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći put! Thank you.